Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju. Naša današnja gošća, gospođa Mirjana Nazor, psihologinja i sveučilišna profesorica u mirovini. Gospođa Nazor, dobar dan i dobrodošli u našu virtualnu emisiju. Dobar dan, hvala na pozivu. Gospođa Nazor, što je gore, pronaći arsenal oružja ili opravdati pokušaj ubojstva? Pa jedno i drugo je loše. S tim da ako pronađemo arsenal oružja, valjda ga možemo zapijeniti i pokušati učiniti da ga ne koriste oni u čijem je vlasništvu bio. A biti na neki način sljedbenik onoga koje počinio samoubojstvo, koje učinio ubojstvo pa onda i samoubojstvo, naravno da je to malo zabrinjavajuće i dramatično. Međutim, meni se čini da osim ovog površnog i izvanjskog pogleda na tu situaciju, treba zapravo nastojati ispod površine zagrepsti pa vidjeti zašto ljudi imaju potrebu, jer ja ne vjerujem da su ljudi zaista toliko izopačeni da smatraju da bi sad kriminal trebao cvjetati u ovoj državi. Dakle, zašto imaju potrebu podržati kriminalca? Ovdje imamo slučaj vrlo mlade osobe, riječ je o dečku 22-godišnjaku. Što nam to govori? Tako mlada osoba zapravo krenuti u jedan takav čin? Pa ja bih kazala da je to zapravo čin očajnika. Ja moram priznati da ja ne znam mnogo o tom mladom čovjeku, nisam puno toga pročitala, ali meni se čini da u toj dobi odlučiti se za takav čin znači zapravo da je on na neki način u nekim svojim nastojanjima došao do zida. Da je shvatio da nekim pristojnim, civiliziranim, uobičajenim, pravno prihvatljivim, društveno dobrim ponašanjem ne može realizirati ono što misli da je važno. Možda nije u pitanju samo njegov osobni cilj, nego naprosto opće ozračje mu se možda čini toliko frustrirajuće, toliko besperspektivno da nije vidio svrhu daljnjeg života, nego je pokušao eto, simbolično zapravo napasti policajca upravo na Markovom trgu. Danas vijest o obračunu u Trogiru. Nedavno evo obračun u Zagrebu zbog parkirnog mjesta, trostruko ubojstvo u Splitu. Kamo idemo kao društvo? Pa zaista nije lako slušati ovo što vi govorite i čovjeka malo jeza podilazi gdje mi to živimo i kako živimo. Naravno da ne možemo opravdati nasilje i da smo svi puno puta čuli i vjerujem da bismo zaista se toga trebali držati, da nasilnim ponašanjem nećemo uspjeti riješiti nijedan svoj problem i doći do nijednog cilja. Ali nažalost demantiraju nas, realitet nas demantira. Ima onih koji su upravo nasiljem postigli svoje ciljeve. Došli su do onoga što su željeli, neki su čak i pokušavali na društveno prihvatljive načine riješiti, nije išlo. Nasiljem su došli do cilja. Dakle, to je jedna užasna poruka. Ako se ona širi među mladima, da jedino nasilnim činom, koji ne mora naravno završiti ubojstvo, može na različite načine biti to nasilje prisutno, da ćemo samo tako doći do određenog cilja, jer u protivnom će nas neko marginalizirati, gaziti, neće se uopće osvrtati na ono što nama treba. Onda je to zaista jedno ozračje u kojem nije lako ići naprijed. Koliko je po vašem mišljenju korona utjecala na pogoršanje cijele ove situacije? Pa možda je korona za neke bila neka posljednja kap, ali mislim da nema smisla tražiti nekakvo utočište svoje vrsno u koroni kao opravdavanju nasilnog ponašanja, odnosno frustriranosti u kojoj se nalazimo. Bojim se da nije bilo korone, da razina frustracije ne bi bila puno niža, jer naprosto veliki broj ljudi je nezadovoljan stanjem u ovoj državi, pogotovo to vrijedi za mlade ljude. Stariji koji su već dio života prošli, ipak drukčije gledaju na ono što im se događa. Međutim, mladi koji su negdje na startu života, koji očekuju da će moći realizirati i svoje sposobnosti, dakle svoje potencijale, da će možda zasnovati obitelj, živjeti relativno mirno u ovoj državi, ako im se to zapravo osujećuje, onda neki odlaze preko granice, neki nažalost uzimaju pušku u ruke.
Što je vaš savjet? Kako pomoći mladima koji su se ovako doveli ili imaju osjećaj da su došli pred zid? Pa, naravno, ne možemo ništa učiniti ako se mislimo početi baviti mladima tek kad oni naprave neki prekršaj, bez obzira kolika težina bila. Mi naprosto moramo shvatiti da ne smiju ostati prazne riječi, da su mladi onima na kojima svijet ostaje i da su oni naše blago. Mi to ponavljamo, ali nažalost toga se ne držimo. Prema tome, od najranijih dana, od vrtića, od osnovne škole, srednje škole, moramo voditi brigu o mladima, osluškivati koji su njihovi problemi, šta su njihove želje, potrebe, interesi. Dakle, naprosto uvažavati mladu generaciju u svim aspektima, da bismo onda nekim kvalitetnim odgojnim metodama zapravo od njih stvorili ljude kakve želimo, odgovorne, poštene, suosjećajne, tolerantne. Nažalost, nama su mladi vrlo često na margini, a onda nije čudo da koje kakvi utjecaji zapravo formiraju ličnosti koje se onda i nerijetko ponašaju devijantno. Što je po vašem mišljenju konkretan potez države prema mladima, baš konkretan potez? Pa konkretan potez je da konačno shvatimo da škole nisu odgojno-obrazovne institucije samo na papiru. Da ta obrazovna komponenta, ma koliko bila važna i potrebna u današnjem vremenu, ne može biti jedini kolosijek kojim idemo naprijed. Da ova odgojna linija, da ju moramo početi poštivati, da moramo shvatiti što to znači odgajati mlade. Biti s njima, slušati ih, nastojati, rješavati njihove poteškoće onda kad se jave, kad su u začetku. Svi znamo, ako imamo grudicu snijega, ako je stisnemo u dlan, ona će se rastopiti. Ta toplina će učiniti da taj led nestane i da se otopi. Međutim, ako se ta gruda snijega zakotrlja niz padine neke planine, ona će postići razmjere sve veće i veće i kasnije će uništavati, a mi nećemo moći učiniti ništa. Gospođo Nazor, hvala vam lijepo na vašem današnjem gostovanju. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav i doviđenja.